Poslan je da pripremi ljude na radosnu vijest mira.
Franjo, čovjek sasvim katolički i apostolski, poslan je da pripremi ljude na radosnu vijest mira. Za svog je života podupro Božji dom i u svoje vrijeme učvrstio hram. Gospodina Jeruzaleme, hvali Boga svoga Sione. On učvrsti zasune vrata tvoji, blagoslovi u tebi tvoje sinove. On dade mir granicama tvojim, pšenicom te hrani najboljom. Nesi u svoju šalje na zemlju, brzo trči riječ njegova. Kao bunu snijega zbacuje, prosipa mraz poput pepela. On sipa grad kao zalogaje, voda mrzne od njegove studeni. Riječ svoju pošalje i vode se tope, dunu vjetrom i vode odvječu. Riječ svoju on objavi Jakovu, odluke svoje i zakone Izraelu. Ne učini tako nijednom narodu, nijednom naredbe svoje ne objavi. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. Za svog je života podupro Božji dom i u svoje vrijeme učvrstio hram. Iz poslanice Rimljanima. Ako je Krist u vama, vaše je tijelo mrtvo zbog grijeha, a vaš duh živi jer ste opravdani. Pa ako u vama boravi duh onoga koji je uskrisio Isusa od mrtvih, on će oživjeti vaša smrtna tijela svojim duhom koji je u vama. Siromašan i ponizan, ulazi Boga ku nebu. Kraljo siromašan i ponizan, ulazi Boga ku nebu. Časte ga nebeskim himnima, ulazi Boga ku nebu. Exilio
U predvečerje subote 3. listopada godine gospodnje 1226. u Ubrijskoj dolini u Porciunkuli, nedaleko od Asiza, događalo se nešto svakidašnje, a ipak tako čudesno i neobično. Umirao je jedan čovjek, posve suobličen Kristu Gospodinu, i pokazao je da se poslije Isusove smrti na križu može umirati na nov način. Bio je to Franjo Asiški, čiji blagdan večeras slavimo. To je toliko čudesno da je crkva dopustila da se na svečan način slavi obrijed blaženog preminuća svetoga Franje, kao što to činimo i na Veliki petak za Kristovo preminuće. Ovaj večerašnji obrijed nije za nas samo pobožno sjećanje na ono što se onoga davnoga dana u Asizu, u Franjinoj Porciunkuli, dogodilo. Za nas je ovo i milosni događaj koji nas poziva na rast u vjeri u snazi Kristove smrti i uskrsnuća, jer poslije tih spasonosnih događaja ništa više, pa ni sama smrt, ne ostaju kao što je bilo prije Kristova uskrsnuća. Ovo je osobito dragocjeno danas, u ovom vremenu kada je smrt, i to nasilna smrt, postala nešto uobičajeno ili tegobni strah koji ga treba što prije odgurnuti od sebe. Slaveći ovaj obrijed preminuća, posvijestimo se večeras dok promatramo Franjin primjer da način smrti ovisi o načinu života. Qualis vita, mors es ita. Franjo je po velikodušnom nasljedovanju životu nastojao biti suobličen živome Kristu, a kad je umirao, želio je biti sličan umirućem Isusu. Sabrano i u vjeri proslavimo ovaj obrijed. Kad se napokon približio čas njegova preminuća, dao je k sebi pozvati svu braću koja su se ondje našla. S obzirom na svoju smrt, hrabrio ih je utješnim riječima i očinski poticao na ljubav Božju. Govorio im je o strpljivosti, siromaštvu i vjernosti prema rimskoj crkvi, a svim je ostalim uredbama pretpostavio sveto evanđelje. Dok su sva braća naokolo sjedila, na njima je u obliku križa ispružio prekrižene ruke, jer je taj znak uvijek volio, te je svu i nazočnu i osutnu braću blagoslovio snagom imenom propetoga. Osim toga dodao je: ostanite mi zdravo, svi moji sinovi, u strahu se bliži kušnja i nevolja, sretni li oni koji će ustrajati u onome što su započeli. Žurim se Bogu, čijoj vas milosti sve preporučujem. Kad je Bogu nadasve dragi čovjek dovršio te očinske opomene,
naredio je da mu se donese evanđelistar i da se čita evanđelje po Ivanu, koje počinje riječima: bijaše preblagdan Pashe. Iz evanđelja po Ivanu. Bijaše pred blagdan Pashe. Isus je znao da je došao njegov čas da prijeđe s ovoga svijeta Ocu, budući da je ljubio svoje one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavao već bio ubacio u srce Judi Šimuna Iškarijatskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je Otac sve predao u ruke i da je od Boga izašao, te da k Bogu ide, pa usta od večere, odloži haljine, uze ubrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i ottirati ih ubrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimuna Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: ako te ne operem, nećeš imati dijela sa mnom. Na to će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: tko je okupan, ne treba drugo da opere nego noge, i sav je čist. I vi ste čisti, ali ne svi. Jer znao je tko će ga izdati, stoga je rekao: niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i Gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, Gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jedni drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinih. Zaista, zaista kaže vam, nije sluga veći od gospodara, niti poslanik od onoga koji ga posla. Ako to znate, blago vama budete li tako i činili. Riječ Gospodnja, slava tebi, Kriste. Blažen je Franjo sam, kako je mogao, zapjevao ovaj psalam. Iz svega glasa vapijem Gospodinu, iz svega glasa Gospodina zaklinjem. I otpjevao ga je do kraja. Custodia anima mea,
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Kad su se konačno na njemu ispunili svi misteriji, kad se njegova duša lišila tijela i utonula u ponor ljubavi Božje, blažen je čovjek usnuo u Gospodinu. Sjećajte se našeg oca i brata Franje i molite mu se. Prije nego započnem govoriti, uzdišem i s pravom. Kao voda se moji razlijevaju krici, jer obistinjuje se moje strahovanje. Obistinjuje se i vaše. Snalazim, evo, od čega se bojah, snalazi i vas. Jer je daleko od nas tješitelj i koji nas je nosio na svojoj ruci kao ovce. Otišao je u daleku zemlju. Drag Bogu i ljudima, primljen je u sjajne stanove.
Uistinu, prisutnost brata i oca našega Franje bila je svjetlo ne samo nama koji smo bili blizu, nego i onima koji su zavjetom i životom bili daleko od nas. Bio je svjetlo došlo od pravoga svjetla, obasjao je one koji su bili u tami i koji su sjedili u smrtnoj sjeni, da bi upravio njihove noge na put mira. To je učinio kao pravo sunce. Onaj koji s visine izlazi obasjavao je njegovo srce i zapalio je volju njegovu žarom svoje ljubavi. I on je propovijedao kraljevstvo Božje, obrativši srca otaca k sinovima i nerazumne k razumnosti pravednih. I po svem svijetu spremao je Gospodinu novi narod. Ime mu se pročulo do dalekih otoka i čitav se svijet divio čudnovatim njegovim djelima. Nemojte se, sinovi i braćo, žalostiti, zato što se čak to dogodilo, jer otac sirota, Bog će nas tješiti svojom svetom utjehom. Pa ako već plačete, plačite nad sobom, ne nad njim, jer usred života u smrti smo, a on je iz smrti prešao u život. Radujte se, jer prije nego je bio uzet od nas, kao drugi Jakov, blagoslovio je sve svoje sinove i svima oprostio grijehe, koje je tko od nas djelom ili mišlju učinio protiv njega. I to rekavši, javlja vam veliku radost i novo čudo. Odvijeka se nije čulo za takav znak, osim u Sinu Božjemu koji je Krist Gospodin. Kratko vrijeme prije smrti, brat i otac naš pojavio se raspet, na svome tijelu nosio 5 rana, koje su doista biljezi Kristovi. Njegove su naime ruke i noge imale ubode čavala, probodene s obiju strana, rane su bile trajne i pokazivale su crnu boju čavala, a njegova su se rebra pojavila kopljem probodena i često gubila krv. Zato, braćo, blagoslivljajte Boga i hvalite ga pred svima, jer nam se smilovao, i sjećajte se oca i brata našega Franje na hvalu i slavu onoga koji ga je uzveličao među ljudima i proslavio ga pred anđelima. Molite za njega kao što je od nas prije tražio i molite njega da nas Bog s njime učini dionicima svoje svete milosti. Amen. Predraga braćo i sestre, u svetom slavlju spominjemo blaženoga preminuća Serafskoga oca, velikih čudesa što ih je Gospodin izveo po njemu, s pouzdanjem iznesemo pred njega svoje potrebe i potrebe cijeloga svijeta. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si slugu svoga Franju učinio savršenim sljedbenikom svoga Sina. Učini da i mi idemo njegovim stopama i vjerno služujemo Kristovo evanđelje. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, upravi noge naše na put mira, koji nam je naš otac Franjo pokazao, da u poslušnosti, bez vlasništva i u čistoći iskrena srca živimo. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti raspršuješ okole, a ponizne uzvisuješ. Daj da Serafskog oca slijedimo u poniznosti. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si slugu svoga Franju obilježio svetim znakovima muke svoga Sina. Nauči nas da se uvijek veselo ponosimo križem Gospodina našega Isusa Krista. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si na molitve blaženog oca Franje i grešnicima udijelio oproštenje. Dobrostivo pokaži našoj pokojnoj braći svjetlo svoga lica. Tebe molimo, čuj nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi
Bože, koji si u blaženom Franji, siromašnom i poniznom, svojoj crkvi pružio živu sliku Krista. Podaj nam, molimo, da bismo Tvoga Sina mogli evanđelskim putem slijediti u radosti i ljubavi. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog posve vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Zdravo, Sveti Oče, zdravo, zdravo, Sveti Oče, zdravo, zdravo, Sveti Oče, zdravo, zdravo,